Dobro večer svima, dobrodošli u solfeđu 100 lekcija. Krećemo sa lekcijom broj 26. Što ćemo danas raditi? Danas ćemo vježbati malo razne ritmove. Napisao sam vježbanje ritma. Evo, imamo znači tri ritmička primjera ili diktata neka i onda ćemo kroz te primjere znači malo vježbati ritam. Evo, tu sam stavio znači dva minusa koje ćemo pretvoriti u plus, tu dva i tu dva. Znači, svaki primjer bi bilo dobro da dva puta, ajmo reći, bez greške ritmičkim slovovima izvedemo. I sada, kako vježbati, na koji način, da li će vam biti ovo jasno, sad ćemo krenuti znači, u proučavanje. Dakle, u prvom primjeru imamo dvojčetvrtinsku mjeru i sada je znači, bitno analizirati sve što se tu događa. Za početak znači, moramo znati što to znači. Dvojčetvrtinska mjera znači da ima dvije dobe u taktu i da je četvrtinka jedinice mjere. Znači, koliko čega? Dvije četvrtinke. I sada još sam tu napisao što je jako bitno. Vježbati jako sporo i točno izgovarati ritmičke slogove takt po takt. Znači, tu sam dao kako bi to trebalo vježbati. Znači, u konačnici bi trebalo izvesti cijeli primjer bez greške. Znači, to je neki, ajmo reći, cilj. E sada kako doći do toga? Isto kao kad vježbate recimo neke skladbe na gitari, na klaviru, recimo na violini možda ili tako dalje. Znači onda morate imati neki plan, neku strategiju kako vježbati tu skladbu. Tako isto znači kod ovog primjera isto treba imati neku strategiju. Možda neko može odmah prema viste znači pročitati, neko bi trebao malo vježbati, nekome to je skroz novo, ali ja vjerujem evo, ako ste malo pratili lekcije da će vam biti puno lakše. E sada znači ovako. Idemo prvo malo analizirati prvi takt. Znači još nećemo pisati plusa. Što tu imamo? Imamo 4/16 koje se u četvrtinskoj mjeri izgovaraju tafa-tefe. Znači na jedan otkucaj tafa-tefe. Znači tafa-tefe. To je znači prva ritmička figura u ovom taktu. A druga, vidite, imamo isto tako 4, ja moram 16, jedino što nemamo 4/16, nego umjesto prve 16 je 16 pauza. Kako ćemo sada to pročitati? Znači isto kao ovo, samo ćemo izbaciti prvi ta. Znači ovo je bilo ta fa tefe, a tu će biti bez ta. Znači fa tefe. Evo, vrlo jednostavno. Fa tefe. Fa tefe. I sad kad bi prvi tak pročitati, znači ta fa tefe, fa tefe. Evo, to je prvi takt. Još jedno. Ta fa te fe, fa te fe. To je prvi takt. Idemo probati drugi takt. Znači tu imamo jednu osminsku pauzu, dvije šestestinke koje se čitaju te fe. Znači lupimo, onda kažemo te fe. Te fe. Dolje, gore. Dolje, gore, to je jedna doba, a znači ovo je te fe. Znači pola dolje, pola gore. Te fe. I što sad tu imamo? Kao isto zamislimo 4/16 i nema prve 3. Tu je napisano kao osminska pauza koja je 2/16. Još jedna, to je 3/16 i zadnja 16. Znači, fe. Znači, kao zamislite, ta fa te fe i sad ne izgovorimo ova prva tri sloga, nego samo zadnja. Fe. Fe. Znači, idemo drugi takt pročitati. Te fe. Fe. Sad ćemo probati prvi i drugi spoj. Znači, to treba jako spoj. Idemo prvi i drugi spoj. Kucat ću prva, druga i krećem. Prva, druga. Pa, fa, te, fe. Fa, te, fe. Te, fe. Fe. Ok. Ako je to možete, onda idemo dalje. Ako ne, onda još vježbajte i još sporije. Puno sporije. Znači, idem još jednom ova dva takta jako spora. Prva, druga, ta, fa, te, fe, fa, te, fe, te, fe, fe. Evo, ako to možete, onda idemo dalje. Treći takt. Tu je vrlo jednostavan ritam. Ta, te, te. Još jedno. Ta, te, te. I onda sad probamo. Tri takta. Prva, druga, ta,
fa, te, fe, fa, te, fe, te, fe, fe, ta, te, te. Evo ga, to je to. Idemo dalje, četvrti takt. Te, ta, znači, te, ta, 1, 2, 3, 4, 5, 6. U svakom ovom primjeru će biti 6 taktova. Do sad smo imali 4, sad sam malo proširio znači na 6 taktova. Na taj način malo i kondiciju nabijamo, ajmo reći. Što je danas novo? Danas pada snijeg u Daruvaru i to već se jako dobro vidi, ja sad gledam kroz prozor. Znači, auti su puni snijega, možda jedan desetak centimetara, čak i više, 10-15 centimetara. Evo ga, lijepi ugođaj. Idemo probati dalje. Peti takt. Tu imamo ritam ta fa te ta te fe. Znači obrnuto. Dvije šestestinke, jedna osminka, jedna osminka, dvije šestestinke. Ta fa te ta te fe. Evo, to je to. Znači još jedno, samo peti takt. Ta fa te ta te fe. I zadnji takt. Ta pauza. Sad ću jednom u komadu, pa to možete pratiti, možete si usporiti ako treba. Brzo poslije. Znači jednom ću cijeli primjer. Sad idemo za plus. Znači sad smo malo iščitali svaki taj takt. Ako nešto nije jasno, možete postaviti pitanje ili možete si vratiti video pa vidjeti kako se čita koji ritam. Idemo sad jednom cijeli primjer u sporom tempu i pokušati zaraditi prvi plus. Ako ne bude bez greške, onda idemo ponovo dok ne bude bez greške. Ovako. Prfa druga. Ta fa te fe. Fa te fe. Te fe. Fe ta te. Te. Te ta. Ta fa te ta. Te fe ta. Ja. To je to. Zaradili smo prvi plus. Sad ćemo probati još jedno. Možete recimo i sa na-na. Probat ćemo jednom sa na-na, a nećemo sad pisati plus. Znači, bez ovih ritmičkih slogova, nego samo recimo na-na. Ili neki drugi, znači, slog se može uzeti. I znači, bitno je da možete iščitati taj ritam. Recimo, bubnjar kad svira, on će svirati taj ritam bez ikakvih ritmičkih slogova. Znači, samo ritam. Tako da evo, probat ćemo samo na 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 na, evo recimo. Na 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 na, na na na, na na, na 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 na na. Evo, to je to, idemo se vratiti na ritmičke slogove. Prva, druga. Ta fa te fe, fa te fe, te fe, fe ta te, te, te ta, ta fa te ta, te fe ta. Evo, dva puta bez greške, imamo dva plusa i sad smo taj primjer riješili. Možete vježbati recimo kroz par dana možda da vidite da li će biti neki napredak ako vam recimo ne ide. Jedan dan pročitate jednom, dva put, pa samo možda ovaj ritam je recimo ta, fa, te, fe. Znači izgovarate pravilno, polagano, točno. Dok on to ne uđe, znači da sam jezik može to izgovoriti pravilno. I onda tako vježbate par dana. Vidjet ćete da svaki dan će biti sve bolje ako pravilno vježbate. Svaki dan. Evo, prvi primjer smo riješili. Idemo malo dalje da još proširimo znanje. Da još neke nove podatke naučimo. Tu ćemo sad imati dvoosminsku mjeru. Namjerno sam danas sve u dvodobnoj mjeri neći radio. Znači prvo je dvočetvrtinska, dvoosminska i dvopolovinska. Drugi primjer, znači dvoosminska mjera, znači da ima dvije dobe u taktu, a da je jedinica mjere osminka. Znači sada, kao recimo, to sam prije malo objašnjavao, kao u nekoj valuti računate. Ovdje recimo bilo dvije recimo kune, tu je dva dolara, tu su dva evra ili dva dinara. Znači, ili dvije lire, sad ovisi kako vam je lakše znači zapamtiti, ali znači sad smo kao promijenili valutu. I sada pazite ovo, osminka je jedinica mjere.
Znači, jedna osminka vrijedi jedno dobu. Vidite, tu osminka. Sad ovo puno kompliciranije izgleda, ali zato ćemo isto malo kroz taktove proći. Znači, vidite ovo. Ako jedna osminka je jedna doba, znači da dvije šesnaestinke će vrijediti kao jedna doba. I znači, tu ćemo sad pročitati takte. Znači, na jedan otkucaj ima dva otkucaja u jednom taktu, znači svaki takt ima dva otkucaja i svugdje, znači, gdje god je, znači, dvodobna mjera. Sad ću odbrojati prva, druga i onda ćemo probati samo prvi takt pročitati. Prva, druga, ta, te, te. Vrlo jednostavan ritam ubiti. Ta, te, te. Jako, znači, to je prvi takt, drugi takt. Te. Imamo samo jednu notu. Imamo sad dvije pauze. Pa će vam biti možda malo nezgodno, ali znači, ako pravilno izvorite odmah i polagano, bit će puno lakše. Te. Evo, to je to. Idemo prvi, drugi takt spoj. Prva, druga. Ta, te, te, te. A zašto je bitno, recimo, odbrojiti? Odbrojiti prije primjera. Ili kad, recimo, vježbate na klaviru ili na gitari, zašto je dobro odbrojiti? Zato da si zadate tempo. Zbog toga. Recimo, ako krenete, tofa tefe, ne znam, nećete se možda snaći, ovako ćete znati, aha, točno, prva, druga, i onda će vam biti puno lakše, neće krenuti. Isto kad, recimo, svirate u nekom bendu, znači mora neko odbrojati, jer bi onda, kad bi krenuli, svako bi možda u svom tempu krenuo. Zato je bitno, neću odbrojati. Idemo još jednom, prvi, drugi takt. Prva, druga, ta, te, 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 evo ga. Idemo treći takt. Pazite kako je sad ovo, izgleda komplicirano. Tri crte ima ovdje. Znači, u prvom primjeru smo imali tafa tefe, ima, znači, dvije crte. A sad kad je dvoosminska mjera, sad ćemo samo još jednu dodati crtu i isto će biti ritam tafa tefe. Znači, ovo je isto tafa tefe. Znači, zato je malo dobro gledati koja je mjera i malo kako se koji ritam iščitava, znači u kojoj mjeri, i onda ćete to kroz vježbanje, znači, zapamtiti. Isto kao što morate u nekom instrumentu puno vježbati ili kad učite matematiku ili fiziku, kemiju, biologiju itd. Strani jezik, znači, morate ponavljati puno puta. Tako isto ovdje. Znači, morate puno puta pravilno ponavljati da bi nešto dobro zapamtili. Znači, ovaj ritam, fa, te, fe, ta, fa, te, fe, znači, fa, te, fe, ta, fa, te, fe. Sad ćemo probati prvi, drugi, treći. Ta, te, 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 fa, te, fe, ta, fa, te, fe. Evo ga. Idemo dalje. Četvrti takt. Ta, te, fe, ta, fa, te. Još jedno. Ta, te, fe, ta, fa, te. Idemo dalje. Koji je sad ovdje ritam? Znači, dvosminska mjera. Ovo bi bilo, znači, vidite, tri crte. Ovo bi bilo kao ta, fa, te, fe, ali fa, fe, znači ta, ta, fa, te, fe, fa, fe, fa, fe, ta, znači to je taj tak, fa, fe, ta, fa, fe, ta. Ako više puta izgovorite, vidjet ćete da nije tako teško. Zadnji takt, fe, znači, fe. Znači, uvijek zamislite onaj osnovni ritam, recimo ta, fa, te, fe, i sad samo gledajte koliko ima nota. Ako je samo zadnja šestnaestinka, znači ako je ta, fa, te, fe, znači ima samo fe. Samo je zadnji slog. Ta, fa, te, fe, znači, fe. Evo, sad ću jednom polagano cijeli drugi primjer, onda ćemo probati zaraditi jedan plus. Prva, druga, ta, te, te, te. Fa, te, fe, ta, fa, te, fe, ta, te, fe, ta, fa, te, fa, fe, ta, fe. Evo ga. Sad ćemo jednom zapravo. Znači, pokušat ćemo, iako to nije lagano, znači, i meni koji znam već dobro sam feže godinama, znači, radim to i, znači, i vježbam, znači, ali isto se treba jako, jako dobro koncentrirati i, znači, vježbati, ako je neki novi primjer. Znači, da bi jezik to zapamtio i
jednostavno da to može dobro izgovoriti. Isto kao recimo sad mi je palo na pamet, sad smo baš gledali na televiziji skijanje. Znači kad idu ovi stazom, znači moraju zapamtiti gdje moraju skrenuti, lijevo, desno, koji nagib i to, znači jednostavno to se treba izvježbati. A kad dođe neka nova staza, onda moraju jako, jako dobro razmišljati i gledati i proći malo prije, sigurno, tu stazu, znači da vide o čemu se radi. Idemo pokušati osvojiti jedan posao. Prva, druga, ta, te, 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 fa, te, fe, ta, fa, te, fe, ta, te, fe, ta, fa, te, fa, fe, ta, fe, evo. Vi pratite da li je to sve u redu. Idemo drugi put. Znači uvijek se malo odmorite. Dok ste spremni u niskom startu, znači dobro se pripremite, koncentrirajte i krećemo. Znači drugi primjer, dvosmjenska mjera. Prva, druga, ta, te, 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 fa, te, fe, ta, fa, te, fe, ta, te, fe, ta, fa, te, fa, fe, ta, fe. Evo, nije ni meni lako sve to sve dobro izgovoriti. Znači, treba jako, jako dobro paziti. Jedno sam bio pričao s jednim kolegom, išli smo na neko natjecanje iz klavira dok sam bio student. I on je bio pobjedio u toj kategoriji, on je bio godinu dana stariji. I onda sam ga poslije pitao, pa kako si uspio baš ono sve bez greška odsvirati, od početka do kraja, znači sve. Kaže on meni, uvijek jako, jako razmišljam unaprijed. Znači, unaprijed razmišljam. Znači, nikako se ne smije opustiti, nego u svakom trenutku jedan korak naprijed i onda kaže da ne može pogriješiti. Iako je puno, puno vježbao, znači, sve, ali znači, u tom trenutku se mora toliko dobro koncentrirati i stalno unaprijed razmišljati. Jer ja sad, recimo, ako gledam ovdje, i onda se neću moći ovdje odmah dobro snaći u sljedećoj dobi ili u sljedećem tamo. Znači, moram jako, jako to nekako se pripremiti da unaprijed razmišljam. Pa kad hodate recimo cestom i sad vidite neku loku vode. Znači hodate i sad nećete zagaziti jer ste već prije vidjeli pa ste onda se malo pomaknuli u lijevo ili u desno ili zakoračili malo jače. Znači da pređete tu recimo loku vode. Znači to je jako bitno. Ako zagazite u vodu onda kažete joj zagazio sam u vodu. Znači onda kažu ovi e nisi gledao. Tako isto ovdje znači treba se jako dobro koncentrirati. Jako. Dobro, idemo sad dalje na treći primjer, to je sad dvopolovinska mjera, znači proći ćemo te tri mjere. Isto je dvije dobe u taktu, ali jedinica mjere je polovinka. Znači polovinka sad traje jednu dobu. To je sad, dajmo reći, neka treća valuta u eurima. Evo, ovo je znači jedna doba, ta i ovo, ta, znači dva puta jedna doba, su dvije dobe, dvopolovinska mjera. Probat ćemo malo sad to proći. Prvi tak što će tu biti? Vidite, dvije četvrtinke vrijede kao jedna polovinka, a jedna polovinka je jedna doba. Znači ako jedna polovinka ta, onda su dvije polovice tate. Vidite, tate, tate. Prva doba, druga doba. Znači prvi tak je, idemo se odbrojiti, prva, druga, tate, tate. Znači, dolje gore, ta, te, ta, te. Ja, to je prvi tak. Drugi tak. Ta, ta. I pazite sad ovdje. Znači, ta, fa, te, fe u dvočetvrtinskoj mjeri ima dvije cete. Ta, fa, te, fe u dvoosmijskoj mjeri ima tri cete. A ta, fa, te, fe u dvopolovinskoj mjeri ima samo jednu cetu. Znači, to su osminke, vidite. To se čita ta, fa. Zato to morate jako dobro primijetiti i vježbati da se naviknete da je ovaj ritam ta, fa, te, fe. Da se ne zbunite da je to kao dvočetvrtinska mjera. Znači ovo je ta, ta, fa, te, fe, ta, te. Ta, fa, te, fe, ta, te. I sad ćemo probati prva tri takta. Prva, druga, ta, te, ta, te, ta, ta. Ta, fa, te, fe, ta, te. Evo, idemo sljedeći takt.
te, ta, to je lagano, i sad tu imamo ta, te, fe, ta, fa, te, ta, te, fe, ta, fa, te, a gledajte kako je bilo u dvosmjenskom mjeru, ta, te, fe, ta, fa, te, vidite to, kako ovo izgleda, a to je isti taj ritam, isto se tako čita, ali u drugoj mjeri, ta, te, fe, ta, fa, te, znači uvijek morate razmišljati o koja je jedinica mjere. Koja je jedinica mjere, to je ključno, znači, i onda će vam biti puno lakše. Ta, te, fe, ta, fa, te. I pazite što je sad imamo ovdje. Ovaj ritam u biti ta, fa, te, fe, samo što imamo prvu i četvrtu šestestinku. Ta, fe, možete u sebi naći ta, fa, te, fe, ta. Ta, fe, ta, ta, fe, ta. To možete par puta izgovoriti na glas polagano, da zapamtite. Ta, fe, ta, ta, fe, ta, tako malo vježbate. Sad ćemo probati jednom polagano, nećemo sad još pisati pluse, da idemo dalje, uopće možemo cijeli primjer bez greške. Prva, druga, ta, te, ta, te, ta, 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 fa, te, fe, ta, te, te, ta, ta, te, fe, ta, fa, te, ta, fe, ta. Evo ga, bez greške. Znači, vi ćete onda provjeriti koliko vam dobro ide ritam, koliko ste spremni, znači da možete jedan primjer bez greške napraviti. Zamislite kao neku igricu da su ovo tri nivoa, tri levela, i znači, i sad pokušajte vidjeti da li možete, recimo, to bez greške riješiti. Ok, ajmo probati sad za plus. Prva, druga, ta, te, ta, te, ta, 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 fa, te, fe, ta, te, te, ta, ta, te, fe, ta, fa, te, ta, fe, ta. Evo, bez greške. Sigurno se pitate nekad koliko treba vremena da se napravi jedna lekcija i da bude sve bez greške. Sad zamislite da sam ja to nešto krivo rekao. Ili da sam pogledao slučajno gore, ili da se nisam koncentrirao, ili da nisam unaprijed gledao ovo što sam malo prije objašnjavao. Znači, i onda sad da kažem, idem sad sve iz početka. I sad nekih 10, 15, 20 minuta, ovisi koliko traje neka znači lekcija, i sad zamislite da to sve morate iz početka. Evo ga, znači, zato nije lagano snimiti lekciju. Recimo, kad sviram neke skladbe, pa ih snimam isto, nekad se dogodi da, ne znam, 20-30 puta se mora ponoviti. Da nisam zadovoljan, ili nije bez greške, ili ne znam, neka dinamika mi nije bila. Ili jednostavno nešto sa kamerom nije bilo dobro, ili sa mobitelom. Sa mobitelom, znači, i tako dalje. Evo ga. Znači, nije lako snimiti lekciju. Evo ga, sad mi je pao čep na pod. Znači, to isto nisam mogao predvidjeti, ali sad mi ni ne treba. Evo, probat ćemo sad za kraj još jednom bez greške pročitati treći primjer. Znači ovako. Prva, druga, ta, te, ta, te, ta, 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 fa, te, fe, ta, te, te, ta, ta, te, fe, ta, fa, te, ta, fe, ta. Evo, to je to. Stavit ću sad plus. Zahvaljujem vam se što ste pratili ovu lekciju i ako želite možete se pretplatiti ako još niste, znači pratiti dalje, ovo je sad 26. lekcija, znači pokušat ću 100 lekcija snimiti i objasniti sve što je potrebno u solfeđu, vi možete slobodno komentirati i pitati što vas zanima ako nešto nije jasno ili što vas zanima općenito, pa ću ja pokušati odgovoriti. Lijep pozdrav i vidimo se uskoro.